Samo ljepljive točkice popularna je brza metoda određivanja prioriteta glasovanjem. Ideje treba rasporediti na pregledan način, recimo na listu papira ili nekom sličnom mjestu i zatim se odlučiti za anonimno glasanje. To može biti tako što ćete svakoj skupini učenika dodijeliti točkice različitih boja. Na primjer, grupi A crvene točkice, B plave točkice, C grupa dobit će žute točkice i D grupa zelene točkice. Svaki član grupe ili cjelovita grupa dobiva isti broj točkica i u određenom kraćem vremenu od 5 do 10 minuta oni dodjeljuju svoje točkice željenoj ideji ili idejama. Nakon što su svi glasali, moći će se vidjeti koje su ideje dobile najveći broj glasova. Nakon što je glasovanje završeno, sastavlja se top lista od 5 najuspješnijih ideja o kojima se dalje onda može raspravljati. Nadam se da ćete ovu metodu pokušati primijeniti u radu sa svojim učenicima i želim vam pri tome puno uspjeha. Lijep pozdrav!